Pozdrav svima. Pozdrav. Šta mislite, šta je to što stoji na putu ostvarenja vašeg uspjeha i vaših ciljeva? Možda nekad to što nemate dovoljno vremena da se posvetite tome, možda nekad nemate dovoljno novca, ne poznajete prave ljude, nemate prave neke konekcije. Ili? Ipak ne. Riječ je o našim uvjerenjima. I da, uvjerenje su nešto o čemu se jako puno govori, toliko ih preispitujemo, međutim ne znamo dakle bismo već počeli sa rješavanjem tih naših uvjerenja, otkrivanjem i sličnim stvarima. I često ćete čuti da upravo na putu da postignemo neki cilj i da ostvarimo neki uspjeh stoje samo uvjerenja. Zašto? Zato što je to nešto sa čim mi živimo, sa čim odrastamo i što u principu ne preispitujemo. I nas dvije smo odlučile danas da podijelimo sa vama neka pitanja koja nam najčešće postavljaju naši polaznici, a odnose se upravo na uvjerenja. Uvjerenja zato što priča o uvjerenjima nije nikad ono samo uvjerenje. Vidjet ćete u ovom videu, ćemo podijeliti s vama naše iskustva, da to nije samo, da iza toga uvijek ima mnogo više. I onako jedno od najčešćih pitanja kad na treningu ili coachingu polaznici se upoznaju i čuju uopšte priču koliko su važna uvjerenja i koliko uvjerenja boje naš život, postave pitanje, ono čuveno, a kako ću da znam koja imam uvjerenje? I u tome jeste stvar, zato što mi ne znamo kakva su naše uvjerenja. To je nešto o čemu nikada ne razmišljamo, nikada ne pričamo, nikad nas niko nije pitao, do trenutka dok ne krenemo da se bavimo sobom, da idemo na razne edukacije, gdje polako otkrivamo upravo svoje uvjerenja. Tako je. Znači, nekim intenzivnim radom na sebi počinjemo da razmišljamo o uvjerenjima, da li nas ta uvjerenja negdje podržavaju ili nas najčešće zapravo sapliću da postignemo to. I upravo u tom trenutku kad nešto krene da nas sapliće, iako možda imamo sve potrebno što nam je neophodno za dati cilj i uspjeh, ali to nešto što nas sapliće, to su najčešće upravo uvjerenje. I zato biste već sad na početku mogli da uzmete jedan papir i olovku i da sjednete i polako zapišete. Šta za vas recimo znači život? Da. Onako uzmete, sjednete i razmišljate, ok, kako ja doživljavam život, što za mene znači život? Da li je to nešto što je lako, teško, da li je život težak, da li je život zabava za mene, da li je borba, da li je život igra, šta je za mene? Ali da vam ne dajemo mi naše ideje, najbolje da vi uzmete vremena koliko vam je potrebno i da fino razmislite i zapišete, date neku svoju definiciju, recimo, života. I onda možete, kad završite tu priču šta za vas znači život, da zapišete dalje šta za vas znači ljubav. Da li je ljubav bol, da li je ljubav prevara, da li je ljubav uživanje, šta god već znači za vas. Znači opet neka vaša definicija ljubavi. Ok, kad zapišete, uzmete vremena, razmislite, zapišete, onda sljedeću stvar koju bi bilo dobro da negdje definišete i sebi date nešto. Objašnjenje jeste recimo posao, karijera. Šta je za vas posao, karijera? Šta mislite? Kako doživljavate? Da li je to neko mučenje? Da li za vas recimo nema laganog posla nego za sve morate da se onako baš pomučite? Šta god. Šta je za vas posao, karijera? I na kraju možete napisati, uzeti još jednu stavku, recimo šta za vas znači uspjeh. I u krajnjem, šta vi mislite o sebi. Da, i to je zapravo negdje najvažnije. Šta mislite o sebi? Kako vi vidite sebe? Kako negdje biste sebe opisali? Da li ste vi osoba koja je vrijedna uspjeha, vrijedna postizanja nekog cilja? Da li mislite da zaslužujete nešto ili naprotiv ne? Da li mislite da su drugi bolji od vas? Kako god, šta negdje mislite o sebi? I sigurni smo da će vam odgovori na ta pitanja negdje dati smjernicu u kom pravcu idu vaše uvjerenja. Da li su ona podržavajuća ili ograničavajuća za vas. Ali prije nego što krenete da razmišljate o tome, ajde zajedno da prođemo par ovih stvari i recimo, ako govorimo o nekome ko doživljava život kao nešto što je borba, kao nešto što je teško, kao nešto što je neka muka. Je neka muka, da.
Šta mislite kako ta osoba i živi? Kako ona funkcioniše? Kakav je stvarno život? Da ne pričamo sad o tome kakve su okolnosti, šta se dešava, ali ajde pogledamo kakav je taj život. Ako imamo uvjerenje da je život borba, šta se dešava na nekim neuronivoima? Šta se dešava ako vjerujemo da je život borba? Dešava se upravo to, da se naši filteri podešavaju tako i da cijeli naš neurološki sistem se podešava tome da upravo negdje i u realnosti se dešava to da će nam život biti borba. Da će nam se stalno dešavati neke okolnosti koje će zahtijevati od nas da moramo da imamo taj neki borbeni stav, da moramo nekoga da pobijedimo da bismo mi nešto dobili, da smo stalno s nekom mukom i u nekom grču, jer je to nešto što mi vjerujemo i što je za nas istina. Isto tako i za mnoga druga uvjerenja. Recimo, ako uzmete stavku ljubavi, puno ljudi vjeruje da je ljubav nešto što je bolno, nešto što nam ne pričinjava zadovoljstvo, nešto što je prevara i tako dalje, tome slično, patnja. Izvini, imamo i ono što često u pjesmama nas podržava Pavle Đoleta Balaševića, sve prave ljubavi su tužne, to je jedno jako opasno uvjerenje. Tako je, i kad imamo takav stav, naravno da ćemo u sopstvenom iskustvu imati podršku za takva uvjerenja koja će nam govoriti da jeste, pa vidiš, to je to, dešava ti se upravo to, a nije to Đole Balašević slučajno pjevao. I recimo, mi možda imamo sjajnu vezu, sjajnog partnera i divno nam je u tom odnosu, međutim u tom odnosu nema neke drame, nema teatra, nema toga i onda mi će možda se zapisati, pa možda ipak on nije pravi ili nije ona prava kad nema toga, jer sve prave ljubavi su tužne, znači ja ne živim pravu ljubav, jel? Tako je, i ovo važi u stvari za mnoga druga vaša uvjerenja. Zašto smo vam uopšte govorili danas na ovu temu? Upravo da biste razmislili malo o nekim uvjerenjima koja su, ajde da kažemo, ključna za naš uspjeh. Jer ako ih ne osvijestite, ako ne shvatite šta je ono što vas sabotira na putu vašeg uspjeha, vaše ljubavi, vaše sreće, teško da ćete moći da se pomjerite sa onog što je ustaljeno i onog što mislite da vas genetski ili na bilo koji drugi način čeka. Jer znate, takav je život bio našim roditeljima, takav će biti i nama, takav će biti i našoj djeci. Tako je. I negdje stvar kod uvjerenja jeste da prije nego što se odlučimo da bilo šta promijenimo i da, krenemo možda na neke edukacije, da krenemo na coaching, jeste stvar da postanemo prvo svjesni svojih uvjerenja. I kad budemo svjesni koje su naše definicije života, šta mi vjerujemo, šta to boji negdje naš svijet i kako nas motiviše za određene odluke i ponašanja, onda izbor metodologije za promjenu uvjerenja od ta uvjerenja koja nas ograničavaju u podržavajuće je jako raznovrstan i bogat. I eto, kao i obično, ne morate da nam vjerujete na riječ, probajte sami i uvjerit ćete se u rezultat. Vidimo se nekom drugom prilikom. Pozdrav!